Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Čuli ste da je rečeno, ljubi svoga bližnjega, a mrzi neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje, molite za one koji vas progone, da budete sinovi svoga Oca koji je na nebesima, jer On daje da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima i da kiša pada pravednicima i nepravednicima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakva li vam plaća? Zar to isto ne čine i carinici? I ako pozdravljate samo braću, što osobito činite? Zar to isto ne čine i pogani? Budite dakle savršeni, kao što je savršen Otac vaš nebeski. Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelju, Gospodin ti dao svoj mir. Evo nas, danas je utorak i čuli smo evanđeoski odlomak koji po mom evo skromnom mišljenju nekako najviše zapinje u shvaćanju i prihvaćanju Isusove evanđeoske poruke. Ljubite svoje neprijatelje. Ljubite one koji vas progone. Kako je to teško, kako je to zahtjevno, kako je to izazovno. Mogu ljubiti i mogu razumjeti da mi Gospodin kaže ljubi svoga prijatelja. Mogu shvatiti ljubi onoga koji ti čini dobro, ali Gospodin obrće logiku ovoga svijeta i stavlja pred svakoga od nas, kao njegove učenike, kao njegove vjerne nasljedovatelje, jednu veliku i tešku i odgovornu zadaću, zadatak, zapovjed. Ljubite one koji vam čine zlo. Ljubite svoje neprijatelje. I po mome evo mišljenju, to je trenutak gdje zapravo u ovome evanđelskom odlomku pada ili prolazi naša cjelokupna vjera. Koliko smo mi kadri, odnosno koliko smo mi sposobni u svome životu, u svojim životima primijeniti ovu Isusovu zapovijed? Koliko je primjenjujemo? Kasnije čuli smo u današnjem evanđelskom odlomku, Gospodin nam govori budite savršeni i stavlja nam za uzor kao što je savršen Otac vaš nebeski. Eto nam uzora, dragi prijatelji, draga braćo i sestre. Sam Otac nebeski. Taj poziv biti savršen je potrebno shvatiti na pravilan način, a tada ćemo razumjeti i Kristovu zapovjed o potrebi ljubljenja i onih koji nam čine zlo i naših neprijatelja koji nam ne žele dobro. Biti savršen u onom evanđelskom smislu, to, braće i sestre, znači prihvatiti poruku Isusa Krista, poruku njegovoga života, njegovoga djelovanja u cijelosti, u potpunosti prihvatiti sve ono što nam Isus Krist u evanđelju nalaže i sve ono što nam je ostavio. To znači savršeno nasljedovati Isusa Krista, to znači biti savršen kao naš nebeski Otac. Sada ćemo razumjeti primjerice iz knjige Izlaska onaj trenutak izraelskog naroda kada su se počeli klanjati nekom drugom Bogu, nekom drugom božanstvu uobličenom ono zlatno tele. Sada možemo shvatiti bijes koji je izazvao takvo ponašanje Izraelaca kod Mojsija. Možemo razumjeti i brojne druge trenutke nepripadanja, odnosno nevjernosti evanđelju, nevjernosti Isusu Kristu, odlaženja svih onih životnih stramputica i puteva na kojima se, budemo iskreni, budimo realni, svako od nas nađe kada ne primjenjuje evanđelje u svome životu, kada ne živi ono na što je po sakramentu krštenja pozvan živjeti. Cijeli svoj život dati Gospodinu, to znači biti savršen u svim trenucima. Dakle, nema trenutka u mome životu koji Gospodin ne zna, ne poznaje, kojemu ja dragovoljno ne predajem u istinu, u cijelosti, u potpunosti, sve ono kakav jesam, sa svim svojim mislima, sa svim svojim osjećajima, sa svim svojim razmišljanjima, promišljanjima, životnim stvarnostima, tu treba doći Gospodin. Ono što je bolesno, izliječit će.
ono što nije dobro, ispravit će. U suradnji sa milošću Božijom, sa otvorenošću preko sakramenata i pomirenja i Euharistije, izdignuti iz one grešnosti, iz grijeha, preobraziti i učiniti potpuno novim, onako kako Gospodin želi. Evo, draga braćo, drage sestre koji slušate, koji razmišljate nad ovim evanđelskim tekstom, ohrabrujeće se ovo Kristove riječi, da nema trenutka u mome životu, u tvome životu, gdje Gospodin ne želi doći, gdje On nije već i došao i prije prisutan. Otvorimo vrata svoga srca, otvorimo te trenutke, te možda skrivenosti koje nosiš u svome životu i predajmo. Predajmo, Gospodin će se nastaniti, doće, pomoćeti. Bićeš uistinu u potpunosti njegov, u cijelosti njegov. Sada vidimo jedan drugi aspekt u današnjem evanđelju koji je povezan sa onom ljubite svoje neprijatelje. Koliko često mi kao kršćani, kao vjernici, ma kao ja pojedinac u svome životu, prihvaćam tu Kristovu zapovijed. Koliko se žalim na različite životne trenutke, želim ih ispraviti, prigovaram. Znate, ima jedna sličnost između svih svetaca u Katoličkoj crkvi. Niti jedan od svih svetaca koji su proglašeni nama kao uzori nasljedovanja Isusa Krista, uzori kreposnoga života na prvome mjestu, nisu se žalili na vrijeme u kojem su živjeli. Nemoj niti, dragi brate i draga sestro, žaliti se na vrijeme i na životne okolnosti u kojima živiš. Ovaj poziv biti svet, ovaj poziv biti savršen, ovaj poziv u potpunosti nasljedovati Isusa Krista i danas je aktualan. Upućen je jednako i meni i tebi i svakome od nas da uistinu nasljedujemo Isusa Krista, da uistinu budemo u potpunosti njegovi. Ti to možeš. Mi to možemo. Otvori se milosti Božjoj koji danas po ovom evanđelju, koji danas dolazi na tebe, koja ti želi pomoći i uistinu bit ćeš sretan, bit ćeš savršen, bit ćeš u potpunosti Isusov. Gospodin ti dao svoj mir.